Stav četvrte skupine, Mihaljević Marodi, Vuković Marodi. Uspješan start, tijeku je utrka na 400 metara. Da vidimo ko će prvi uloviti zavoj. Idemo malo podržati pljeskom, da je tako prolaz za prvi četvrtak. Sestre Marodi ovdje vode, to je Tena ispred Lea. Tena Marodi, iza nje Lea, ovdje za Marka Kuhelika Gorica trči. Ema Vuković na trećem mjestu, na četvrtom Marija Mihaljević, a vidjet ćemo Tena ili Lea, ko će biti brža, uspješnija, odlično trče i šesto iz osam.